Svečanom sjednicom gradskog vijeća obilježen je Dan grada Čazme, prigoda na kojoj su se okupili brojni uzvanici, predstavnici javnog političkog života te građani kako bi zajedno obilježili postignuća ostvarena tijekom proteklog razdoblja. Ovaj dan prilika je da se s ponosom osvrnemo na ono što jesmo, ali da jasno usmjerimo pogled prema onome što želimo postati. Čazma je grad bogate povijesti i snažnog identiteta. I još više grad ljudi koji znaju što znači zajedništvo, odgovornost i rad za opće dobro. U vođenju grada često smo suočeni s odlukama koje na prvi pogled možda i nisu popularne. Međutim, kao odgovorni nositelji javnih funkcija, dužni smo gledati dugoročno, donositi odluke koje će unaprijediti kvalitetu života naših sugrađana, osigurati održivi razvoj i stvoriti temelje za sigurnu budućnost. Upravo u tome vidimo političku zrelost, u sposobnosti da se fokusiramo na opći interes, da tražimo rješenja, a ne razloge za odgodu ili izbjegavanje odgovornosti. Vrijeme je da kao zajednica jasno kažemo, gledamo naprijed, prošlost i podjele ostavljamo iza sebe, jer su nam interesi naših građana iznad svega. U ovom obraćanju gradsko je vodstvo istaknulo kako su protekle godine obilježene ulaganjima u komunalnu infrastrukturu, obrazovanje, promet i kvalitetu života građana. Naglašeno je da se kontinuiranim investicijama i korištenjem nacionalnih i europskih sredstava nastoji osigurati ravnomjeran razvoj grada te stvoriti što kvalitetniji uvjeti za život svih generacija. Od prvog dana obećala sam jedno. Nećemo puno govoriti, više ćemo raditi. Danas, godinu dana poslije, mogu reći da smo napravili prve važne korake, ali isto tako i znam da je jako puno toga i pred nama. Gradimo Čazmu u kojoj se dobro živi. Svaka uređena cesta, novi projekt, vrtić, škola ili javni prostor znači sigurniji i kvalitetniji život za naše obitelji. To nije ulaganje samo u beton, to je ulaganje u ljude. Gradimo grad prilika. Želimo da mladi ovdje vide svoju budućnost, da poduzetnici mogu razvijati svoje ideje, da poljoprivrednici imaju potporu kakvu zaslužuju, a da naše udruge i volonteri i dalje budu srce ove zajednice. Jer kada ljudi imaju priliku uspjeti u svojem gradu, tada pobjeđuje cijela Čazma. I treće, gradimo budućnost. Ne donosimo odluke samo za danas, donosimo ih za godine koje dolaze, za našu djecu i unuke. Središnji dio svečane sjednice bila je dodjela javnih priznanja pojedincima, ustanovama i udrugama koji su svojim radom, predanošću i postignućima dali značajan doprinos u razvoju promociji Čazme. Istaknuto je kako upravo uspjesi građana, njihov angažman i doprinos zajednici predstavljaju temelj napretka svakog grada, zbog čega su ovakva priznanja izraz zahvalnosti i poštovanja prema njihovom radu. Naš je cilj jasan, da građani ovdje žele ostati, zasnivati obitelji, raditi i ostvarivati svoje snove. Da Čazma, kao i sva druga mjesta u našoj županiji, budu mjesta u kojem kvaliteta života raste iz godine u godinu. No, nijedna investicija nije vrijedna koliko su vrijedni ljudi koji joj daju smisao. Zato danas želim zahvaliti svima vama. Hvala vam što čuvate identitet ovoga kraja, što njegujete tradiciju, ali i što imate hrabrosti stvarati nove prilike za generacije koje dolaze. Posebnu zahvalu upućujem svima koji svojim nesebičnim radom često ostaju izvan svjetla reflektora, članovima udruga, vatrogascima, volonterima i svima koji svojim djelima pokazuju koliko je zajedništvo važno. Uz svečani program istaknuta je i važnost dobre suradnje grada Čazme sa okolnim gradovima i općinama, kao i sa Bjelovarsko-bilogorskom županijom. Naglašeno je kako se zajedničkim projektima, razmjenom iskustava i partnerstvima stvaraju bolji uvjeti za razvoj cijele regije. Predstavnici grada poručili su da će se Čazma i u buduće nastaviti graditi kvalitetne odnose sa ostalim susjednim sredinama sa ciljem jačanja gospodarstva i unapređenja javnih usluga te podizanja kvalitete života svih građana.
Bjelovarčani dosta dolaze u Čazmu, ali još više Čazmanci dolaze u Bjelovar. Uskoro za 2 mjeseca otvaraju se najveće toplice u Hrvatskoj, na pola puta između grada Bjelovara i grada Čazme. Vjerujem da će tu isto tako biti jedan veliki prostor za suradnju u vidu turizma koji je dosta razvijen u Čazmi, a tek treba biti razvijen u Bjelovaru. Evo, veselim se da ćemo i danas razgovarati o tome, ali i razgovarati o mnogim dobrim stvarima koje povezuju Bjelovar i Čazmu. Često se čujem s gradonačelnicom, mislim da je ona mlada gradonačelnica kojoj treba dati podršku, na njoj i na mnogim mladim političarima ostaje svijet. Naša, čak i moja generacija kojoj pripadam, već polako je, rekao bih, u naponu snage, neko i nas treba naslijediti, tako da Valentina je jedna sposobna mlada gradonačelnica, naravno došla je vrlo kratko ovdje, te godinu dana, ali mislim da je već pokazala da ima stav, da ima gard i da zna kako Čazme napraviti još ljepše mjesto za život. Svečana sjednica gradskog vijeća još jednom pokazala kako Dan grada Čazme nije samo prigoda za obilježavanje važnog datuma, već i trenutak u kojem se odaje priznanje onima koji svojim radom doprinose razvoju zajednice. Istodobno predstavljeni planovi i projekti potvrđuju nastavak usmjerenosti grada Čazme prema daljnjem razvoju i podizanju kvalitete života.